ne može priznavati tom... posvojenja. Da li tu vidite nešto sumnjivo i niste baš o tome govorili? Zato što nisam upućen. Ali... Tu su kako? Detalji bitni i nema. Ali nemate što biti upućeni ili ne. Ako je pravna činjenica da Kongo ne dopušta posvojenje, da su hrvatski sudovi na temelju tih dokumenata izdavali putovnice, onda je jasno to, da... Kako putovnice? Kome? Davali papire za izdavanje putovnica, verificirali. Kome? Vidite da ne djeci. Znam da... Djeci. To je djeci. Koji su hrvatske države. Djeci koja su navodno posvojeni. Dakle, tu, slušajući vas, nešto ne štima, ali ne mogu sad ni u kojeg opirati prstom, ali vam mogu reći. Nakon godinu dana, dakle, da Banožića treba ispitati. To vam mogu reći, to vidim. Ali nema Banožić veze s tim. Kako da, ima veze sa sudovima, odnosno sa hrvatskim pravosudnim sustavom. Do suda još nije došao. Dakle, ovo što ste me sada pitali mi je, ne znam bi li se trebao time baviti. Nije sve moj posao, dakle, vjerovat ću vam na riječ, pa ću reći dobro. Znači, prema ovom što vi kažete, tu je netko možda pogriješio. Mislim, ali se vraćam na ono što je, meni, što je meni za sustav bitno. Dakle, to je da postoje privilegirani koje se ne dira. Ne dira se neke ljude koji su pred očima, dakle, svi u nas otimali državi, radili direktnu štetu. Davnom emergens, dakle, izravna šteta, namjerna, plus izmakla dobit koju država mogla imati na tim nekretninama. I ništa, ne postoji interes gospođe Zlate, kako se već preziva, za to. Nema ga. Nula bodova.